od Lovasa do vodotornja u Vukovaru. Tim putem, dugim 40 km, ove je godine krenulo više od 60 policajki i policajaca, sudionika trećeg memorijala Šimo Đamić. Najbolji je mogao biti samo jedan, ovoga puta Krešimir Šimić. Krešimir Šimić! Kako sam ponosan, ja sam odmah čim sam došao kući rekao sutra ću se za druge buditi, isti, a za sebe drugačiji, i to je stvarno tako, jedan poseban doživljaj. Osvojiti prvo mjesto u herojskom gradu Vukovaru, pobijediti na tako jednom zahtjevnom natjecanju je jedan poseban osjećaj. Memorijal Šimo Đamić, natjecanje za najspremnijeg policijskog službenika, pokrenuto je prije 3 godine u sjećanje na ratnog zapovjednika specijalne policije Šiminih anđela pakla Šimu Đamića, ali i sve poginule hrvatske branitelje. 2 se godine održavao u Brodsko-posavskoj županiji, a ove u Vukovaru. Simbolika i značaj poručuju organizatori, time su još veći. Ja sam slagao trku godišnju, da kako da smo misli vukle prema Mitnici. Evo, nažalost, mi imamo 6 poginulih pripadnika specijalne jedinice policije Šimini anđeli pakla. Šef Šima je bio sa svima njima dok su bili tamo, dok su stradali. Evo, spomen na njih i na sve poginule i stradale, mi smo napravili, znači, od Lovasa preko Mitnice kraj groblja memorijalnog, kraj muzeja Ovčare. Velik je i ponos s obzirom da je titula najboljeg završila upravo u policijskoj upravi Brodsko-posavskoj, od koje je cijela ideja i inicijativa o održavanju memorijala i potekla. Krešimir Šimić donio ju je kući. Naš pripadnik, meni jako drag čovjek, ljudina, i hvala mu na svemu. Jeste ponosni? Gledajte, on je puno puta znao reći da sam ja njemu čača. Nažalost, on je dijete poginulog hrvatskog branitelja i meni je to toliko drago i čast. Drago je i drugim sudionicima. Naravno da smo ponosni zbog toga i svi smo sretni zbog našeg Šime. Definitivno je najjači fizički, mentalno i kao čovjek, i mi smo ponosni na njega. Ponosan je i on na njih, jer upravo iz policijske uprave Brodsko-posavske prijavio se najveći broj natjecatelja. Njih čak 11, od čega ih je 7 iz postaje granične policije Stara Gradiška. Naravno da smo zadovoljni, svi smo završili trku. Trojica su bili u top 15, nas trojica smo do duše došli zadnji, ali smo završili trku u vremenu. Odličan rezultat ostvario je i najstariji natjecatelj, Ivica Ostrun, koji je sa 56 godina iza sebe ostavio brojne mlađe kolege. Ja sam dao sve od sebe što sam mogao i znanja koja sam imao sam želio tamo i pokazati. I u apsolutnoj konkurenciji na 26. mjestu, negdje znači oko te zlatne sredine, što kažu, sam zadovoljan. Motiv jasan. Vukovar je broj jedan. Vukovar je najveći, Vukovar je najjači i to je za povijest Hrvata, mislim, najznačajnije mjesto koje je zlatnim slovima upisano u hrvatsku povijest. Čast je bilo doći u Vukovar. Čast je bilo doći i natjecati se zajedno sa ovih 66 policijskih službenika, službenica, pripadnika MORH-a, policije Slovenije, veterana specijalne policije iz Domovinskog rata. Svi oni prošli su brojne provjere u različitim disciplinama. Ove godine, znači, mi smo se sastali 6. 9. i počele su kvalifikacije na način da su svi natjecatelji imali kvalifikacije iz gađanja službenim pištoljem, jurišnom puškom, VHS, imali su motoričke sposobnosti, znači provjere motoričke sposobnosti, znači jake discipline, i veslanje kanuima na rijeci Spačvi, jako zahtjevno, znači i sukladno kvalifikacijama i rezultatima kvalifikacijama, napravila se startna lista i znalo se ko kreće u Lovasu 10. ujutro 7, a ko ide zadnji. Sada se zna i tko je došao prvi. Ja volim reći, na ovoj utrci ja sam bio samo najbrži. Nisam bio najbolji zato što svih 60-ak natjecatelja koliko nas bilo, to su strašno dobri pucači, strašno dobro pucaju iz vatrenog oružja, kratkog, dugog, veslači, trkači, motorički jako sposobni ljudi, tako da je ovo nešto najbolje što MUP, ali i Hrvatska vojska sada ima. Policajac broj 1 Hrvatske policije.